Na 15. sjednici Županijske skupštine Zagrebačke županije donesen je proračun za 2012. godinu. S 23 glasa za i 8 protiv izglasan je ovaj najvažniji ekonomski i politički dokument koji usmjerava djelovanje županije u sljedećoj godini. Planirani prihodi iznose 270.429.270 kuna, što je 10 milijuna manje nego prošle godine. To je smanjenje, zapravo naša projekcija, naše viđenje događaja koje će uslijediti u 2012. godini. Zagrebačka županija se i dalje nalazi u investicijskom ciklusu izgradnje škola i svih planiranih objekata, a predsjednik Mikuljan posebno naglašava daljnja investiranja u zdravstvo. To zapravo pokazuje da smo sveli sve ono što želimo, sveli smo u taj proračun, dakle analizirali smo mogućnosti prihoda i ponašamo se racionalno, gospodarsko racionalno, a mislim da racionalno inače. U gradskoj knjižnici Ante Kovačića 8. prosinca s početkom u 18 sati i 30 minuta bit će predstavljena knjiga Ljubavologija autora Brune Šimoše. Božićni koncert Puhačkog orkestra Zapršić održat će se 10. prosinca u 18 sati u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta. Udruga Sretna misao 10. prosinca organizira Božićni sajam u Domu Sretne misli na adresi Matija Gupca 5. Uz sajam udruga organizira kazališnu predstavu te radionice za djecu i odrasle. Plemićka mladež otplesat će Božićni valcer u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta i to 11. prosinca u 19 sati. 15. prosinca održat će se dobrotvorna aukcija umjetnina u organizaciji kluba Zaprešićana Zaprešćan. Aukcija počinje u 19 sati i 30 minuta u multimedijalnoj dvorani Srednje škole Ban Josip Jelačić.